Ono što je zadaća ovog ministarstva i mene osobno jeste da stvaramo zakonske preduvjete, da stvaramo ambijent, da pomažemo sve aktivnosti koje provode institucije Bosne i Hercegovine, da zajedno sa međunarodnim organizacijama radimo na promociji poštivanju tih prava, da bi rekao stvaramo ambijent u kojem će svi, a posebno žene, osjećati se potpuno ravnopravno u svakom segmentu i to je posebno važno za razvoj društva u cjelini, obzirom na važnost žena, njihovu ulogu u društvu u svakom segmentu. Mi muškarci niti smo, ja bih rekao, toliko sposobni, niti dominantni, niti bezgrešni, da imamo, ja bih rekao, jednu dominantnu poziciju u ovom i svakom društvu i zbog toga sam uvjeren da stvaranje uvjeta za razvoj demokratskog društva, za razvoj društva u cjelini, za sretnije društvo, uloga žene je od velike važnosti. Na nama osobno je, ja bih rekao, da manje govorimo, a više pokazujemo djelima da jesmo za jedan takav odnos i rekao bih da u našem društvu ima puno žena koje rade strpljivo, marljivo, ne samo one koje su poznate u javnom životu i da njihov doprinos, ja bih rekao, za razvoj sretnijeg društva je ogroman i jednostavno bez takvog ambijenta i takvog odnosa svakodnevno prema nježnijem polu nema ni sretnije budućnosti za sve nas. Još jednom hvala svima, a posebno gospođi Filipović Hadžiabdić i na današnjoj organizaciji. Mi ćemo ovaj tjedan imati nekoliko konferencija koje će govoriti o ravnopravnosti spolova i o sprečavanju nasilja u obitelji, posebno nasilja nad ženama.